Ono što me neizmjerno raduje i zbog čega sam danas ovdje, a to je zbog toga što ja mislim da ste vi oni koji kreiraju budućnost Hrvatske države. Ja neću razgovarati i niti ću držati predavanje o nečijim rezultatima. Ovo je predavanje koje držim u SAD, u Izraelu, u Njemačkoj i naziv predavanja je Nema mjesta za male snove. I kad kažem nema mjesta za male snove, onda prvenstveno mislim o tome da zaista budućnost ovisi o tome što mi danas radimo i kako pripremamo jednu novu generaciju koja dolazi za nas. Budućnost pripada onima koji vjeruju u ljepotu svojih snova. Ja vam danas iz Karlovca želim da sanjate veliko. I vaši mnogi snovi su se ostvarili i od srca vam želim svako dobro i hvala vam što ste me pozvali. Hvala vam lijepo.